Praznični je četvrtak, ja vam želim dobar dan i dobrodošlicu u TV Koktel Osječke televizije. Hvala što ste s nama, drage dame i gospodo, ovog 15. dana mjeseca kolovoza 2024. Poseban je dan, srce ljeta, a mi ćemo sada ući u srce hrvatske kulture. Tako volim nazvati ovu emisiju zato što ćemo se prisjetiti jednog divnog razgovora i jednog posebnog čovjeka koji je hrvatsku kulturu obilježio na najrazličitije i najdublje moguće načine. Napustio nas je ove godine Luko Paljetak. Čovjek koji što god da radio, radio je s posebnim šarmom. Dio svog vremena provedenog u Osijeku posvetio je i nama u programu Osječke televizije. Prema tome, upravo ćemo se danas prisjetiti tog razgovora koji ćemo zapravo ponovno emitirati kako bismo svi zajedno uživali u onome što je on svojom riječju, ali i dijelom donosio hrvatskoj kulturi, ali i svima onima koji su bili oko njega. Prvi dio emisije posvećen je, dakle, gostovanju Luka Paljetka u programu Osječke televizije. Budite tu. Uvijek kada dolaze gosti koje nemamo priliku uživo vidjeti često, onda voditelj na neki način smišlja i promišlja o tome kako ih najaviti i onda kad se oni pojave zapravo shvatite da je dovoljno reći njihovo ime i prezime koje govori apsolutno sve, a vama će sve biti jasno. Ogromno poštovanje i veliku dobrodošlicu u program Osječke televizije u naš studio želim akademiku Luku Paljetku koji će donijeti dašak Mediterana u naš studio. Gospar Paljetak, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Meni je uvijek bilo drago doći u Osijek. Istina je, ne dolazim tako često, ali kad god dođem, osjećam se vrlo ugodno. Ja sam čovjek koji je naravno s mora, iz starog grada Dubrovnika, ali imam neki poseban, pa rekao bih tako, nježni odnos prema rijekama i gradovima koji su na rijeci. I upravo takve gradove volim jer one donese neku drugu vrstu najprije energije, a s druge pak strane nešto što je možda još važnije, drugu vrstu mira. Kakav je to mir? Pa to je jedan mir koji s jedne strane potvrđuje konstantnost. Konstantnost usredotočenosti, mira, neuzbuđivanja, a s druge strane je neprestano, ali vrlo poticajno podsjećanje na prolaznost. Jer ta rijeka teče. Teče, a uvijek je, recimo, ista. Kažu da nikad ne možemo ući u istu rijeku. Upravo tako. I taj paradoks, ako je to uopće paradoks. Je li paradoks? Ne, to je samo činjenica. Mm-hmm. Ali paradoks je možda na nekoj drugoj strani. Mm-hmm. Paradoks je pitanje shvaćanja te činjenice. Mm-hmm. Takav nježni odnos kakav vi imate prema gradovima na rijekama, ja recimo imam prema baš Dubrovniku i tom južnom dijelu. Da, vjerujem. Lijepe naše, osjećam se baš onako kao da je apsolutno sve po mom kada sam dolje. Znate, ja sam se rodio u starom gradu Dubrovniku, dakle u gradu koji, kao što je svima poznato, je jedna savršena umjetnička građevina okružena sasvim strana svojim božanstvenim zidinama. I čovjek je u njemu, rekao bi se, potpuno
na neki način siguran, zaštićen. U unutarnjem svijetu smješten i u jednoj fazi života to je vrlo lijep osjećaj. Zato što on nije klaustrofobičan osjećaj. To je samo osjećaj jedne vrlo važne dimenzije sigurnosti protiv invektiva vanjskog svijeta. Od koga vas čuva? Od vanjskog svijeta koji u jednoj fazi života, pogotovo kad si jako mladi i kad si tek rođen u takvom svijetu, zatvorenom, zaokruženom, zaštićenom, štiti takav svijet, štiti od nečega što slutiš da je izvan toga ipak negdje ne tako dobronamjerno, ne tako bezopasno, a s druge pak strane istodobno u pojedincu se neprestano razvija osjećaj potrebe vidjeti što je to iza zidina. Izazovno je. Izazovno je. E sad, kako preskočiti taj pogled? Zidine su vrlo stamene, vrlo, da tako kažem, visoke. Jeste, ali vidite, naš lijepi grad ima dvoja vrata. Jedna prema istoku i druga prema zapadu. Dakle, može se izići. I taj izlaz prema istoku i izlaz prema zapadu je na izgled samo izlaz, ali jedan je izlaz prema istoku, a drugi je izlaz prema zapadu. Nisu to dvije iste stvari. Pa možete birati. Možeš birati i sticati različita iskustva u vizuri svijeta, naime, i tako dalje. E tek kada iziđeš iz tako zaštićenog svijeta, iz te čahure kamene, divne, božanstvene, tada tek kad iz nje iziđeš možeš shvatiti što je to unutra. Tako je. I onda se vratiti tome unutra. Sa jednim potpuno drugčijim iskustvom i osjećajem. Ima li razlike kada gledate prema zapadnom izlazu i ovom drugom izlazu u tome kako pišete i kako stvarate? Zapravo, moglo bi se reći da ta razlika sigurno postoji, ali ona postoji kao nešto što u meni nije svjesno, naime. I ako i postoji, onda postoji bez ikakvih predrasuda, pred odnosa prema bilo kojoj strani. Dubrovnik je, kao što se zna, bio slavna država. I taj osjećaj, kako bih rekao, da živiš u gradu koji je nekad bio moćna država, koji se mogao nositi s najvećim državama onoga svijeta, koji je imao više međunarodnih poslanstava u različitim krajevima onda poznatog svijeta, nego ih, recimo, ima danas naša lijepa domovina Hrvatska. Dakle, to je jedan grad koji je znao stanje svijeta i znao je što može u njemu učiniti. I nešto od te sigurnosti, pa i možda, kako bi se reklo, od te sposobnosti prilagođavanja, snalaženja u vanjskom svijetu, čovjek ponese ako je rođen u takvoj sredini. Apsolutno. Vi to nosite kamo god pošli. Osim toga, imao sam sreću da, jer je naš grad vrlo bogat i kulturom, arhitekturom, književnošću i tako dalje, pogotovo starom književnošću, imao sam sreću kao vrlo mlad zaći u prostore gdje običan čovjek ne može zaći, u biblioteke, recimo velike biblioteke kako je
Franjevačka koja ima 200.000 svezaka, lisati stare antifonale, gledati inkunabule, čitati stare tekstove, držati jedini zapravo primjerak Gundulićevog Osmana, učiti na njemu kako se prave rime. Je li vas to, upravo sam htio pitati, nadahnjuje u vašem stvaralaštvu? Apsolutno da. Apsolutno da, zato što je to izvor, s jedne strane jednostavno govoreći, izvor tema koje možda netko tko nije tako odgojen ili odrastao ne može obraditi na pravi način. A s druge pak strane, stvara potrebu i osjećaj pripadnosti jednom vrlo širokom kulturološkom krugu koji se sve više širi i zahvaća čitav Mediteran, pa onda još i dalje. I taj osjećaj, širi horizont. Taj osjećaj je vrlo lijep, da pripadaš bez obzira na jezik ili razlike u jeziku, recimo, između hrvatskog, talijanskog, španjolskog ili, ako hoćete, čak i turskog i tako dalje. Ta razlika je premala i premalo važna u odnosu na ovaj osjećaj pripadnosti tome svijetu koji s druge pak strane posjeduje vrlo snažnu kohezionu, snagu, silu i bogatstvo. Bogati smo svi koji smo ušli u školu i dohvatili se vaših miševa i mački. Da, to je neka prva asocijacija na vaše bogato djelovanje i prvi ulaz. Da, evo, brojnim generacijama. Hvala lijepa što tako mislite. Čovjek ne bi ni pomislio, pa i ja donedavno nisam bio svjestan da je prošlo pola stoljeća od pojave prvog izdanja te knjige, dakle ove godine. A kako je ona nastala? Koja je atmosfera dovela, vidite, do nje? Danas se piše puno za djecu i mnogi pišu za djecu, pogotovo recimo tetice u vrtićima, nastavnice i različiti drugi ljudi u različitim fazama svoga života. Mislim da za djecu nije lako pisati, to je jedno. Drugo, da za djecu ne treba pisati kad si dijete ili kad si dovoljno mlad. Zašto? Zato što pripadaš svijetu koji živiš i koga ne treba, kako bih rekao, dodatno opisivati ili dodatno spašavati. Onog trenutka, to vam želim reći, počeo sam pisati tu svoju knjigu kada sam osjetio da ta vrsta djetinjstva do koje je meni bilo vrlo stalo počinje polako bježati od mene. Ja sam je onda htio zaustaviti. Meni se čini po zaigranosti vašega oka i načinu na koji razgovarate i pozitivi da ste uspjeli to zadržati. Pa meni se čini da da, premda bilo je tu nekoliko olakšavajućih okolnosti s jedne strane i nekoliko vrlo otežavajućih okolnosti. Trebalo je razbiti dotadašnji model takozvane poezije za djecu, koja je naravno postojala, bila već formirana u lirici recimo Grigora Viteza i sličnih pisaca koji su solidni pisci, vrlo veliki pisci za djecu, ali koji su nosili i trunak neophodne za ono doba ideologičnosti. Ja nisam htio pisati takvu poeziju. Nisam htio da to moje djetinjstvo koje želi odbjeći od mene zadržim na bilo koji način koji je sličan tome. A pogotovo nikakvim ideološkim ni pobudama, ni ponudama.
Osim jezika, za tu prigodu trebalo je izmisliti novi jezik i to me silno obradovalo. Razveselili ste brojne generacije, ali i sebe. Sebe, potpuno, jer sam odjedanput u svom, reklo bi se, leksičkom repertuaru, rječniku svom vlastitom, odjedanput otkrio niz do tada potpuno neupotrebljenih ili zanemarenih riječi za koje sam mislio da mi nisu potrebne, da ih neću nikad upotrijebiti, a one su odjedanput profunkcionirale i otvorile jedan nevjerojatan, pa čak i duhovit, smjehovit smijeh i svijet, koji je djeci postao blizak, jer ih je i njih počeo oslobađati i ukazivati i njima da takav rječnik oni i sami imaju u sebi i da takav osjećaj prema svijetu mogu razviti. Istodobno, razvijajući takav osjećaj prema svijetu kroz jezik, razvijaju i ono što je još važnije, ljubav prema svijetu koji je u stanju izmamiti takav jezik. Gledajući svijet oko sebe danas, jesu li miševi i mačke i dalje naglavačke? Više nego prije? Pa ne znam jesu li više ili manje, ali nisu ništa izgubile od svoje igrivosti, zaigranosti i svoje, kako bih rekao, dobročudnosti. Svijet u kojemu naša današnja djeca žive, nažalost, svijet je okrutan. Svijet je okrutnosti. Svijet koji sam po sebi, htjeli mi to ili ne, namjerno želi biti tvrd, ono što bi Englezi rekli tough world. Junaci toga svijeta koji se djeci serviraju, moraju biti čvrsti, otporni, snažni. A nemaju ništa od ove vrste djetinjasti, od ove vrste nježnosti neke. Mi biološki znamo da mačka želi uvijek pojesti miša i da miš želi uvijek pobjeći od opasnosti. Ali u mojoj knjizi, u svijetu u kojem funkcioniraju te moje mačke i miševi, ne događa se ništa tragično. Zapravo, da, oni su dio, kako bih rekao, zajedničke radosne igre svijeta u kojoj igri na podjednak, a sebi svojstven način, uživaju u tome, baš u tome zato što je taj svijet takav i što mogu živjeti i postojati u takvom svijetu. Gotovo najveći dio mojih pjesama završava na izgled besmislenom rečenicom, ali koja je dublja nego izgleda. I tako nije bilo ništa. To ništa je na izgled ništa. Ali gledajte, uđemo li filozofski u pojam ništa, onda vidimo da on nije prazan. Nikako. Nikada. I nikada. Tako je. Baš je punje nečega što treba, u što treba prodrijeti. Upravo tako. I to je bio meni cilj. A s druge strane, na taj način sam omogućio da se ta igra do koje meni je vrlo stalo između tih mojih likova može nastaviti. U neku novu epizodu do novog stupnja onoga ništa. Nikad ali, do kraja ispričana priča. Tako je. Ali to novo ništa je opet povod za novo ništa. Zapravo, a između toga se dogodilo jako puno toga. Da. Tako je. I tako dugi niz godina u književnosti. Da. Ove ste godine proslavili 80. rođendan. Jesam, evo. Vrlo ste u formi. Ja vam čestitam vas nekoliko mjeseci zakašnjenja. Ja sam rođen u kolovozu, dakle,
ja sam horoskopski lav, pa negdje postoji podsvjesna ljubav prema mačkama. Mi smo uvijek imali mačku u kući, ali smo imali i miša u kući, jer smo mi stanovali u starom dijelu grada Dubrovnika, u kući iz 14. stoljeća, s podom koji se nije mijenjao nekoliko desetljeća i možda i više. I u toj kući je uvijek bilo miševa. Ali i mačka. Mačka je bila vrlo tolerantna, a miša je imao svoj, kako bi se reklo, prostor i svoju rupu iz koje je on izlazio i pojavljivao se. E sada, moj otac je nabavio stupicu za miša i rekao idemo ga pokušati uloviti i riješit ćemo se toga miša. Ja sam bio jako žalošćen tom uopće idejom da ulovimo toga miša. I rekao sam ne, nemojmo to činiti. I onda sam se kao malo dijete dosjetio nečega što se pokazalo vrlo efikasnim. Ja sam rekao, on izlazi zato i pojavlja se jer je gladan. On hoće živjeti. Ajmo mi njega hraniti. Da. I onda smo mi svaki dan oko te njegove rupe stavljali malo hrane i on je u određene sate dolazio i jeo tu hranu. I živio. Kakva dobra koegzistencija. Savršena koegzistencija. I možda je to bio, ako tako smijem reći, nukleus za ovu knjigu, u kojoj se naravno javljaju i druge životinje. Naravno. Dakle, nisu samo miševi i mačke. Javlja se i stonoga. Ali to nije obična stonoga. Stonoga, naravno, po svome nazivu ima sto nogu. Ali moja stonoga je specifična stonoga, jer njene noge svaka ima drugši broj. Dakle, nema 45, nego neke imaju 37, 40, neke imaju 16, 5. Ali, naravno, budući da ima puno nogu, a puno hoda, mora otići u prodavonicu cipela. E tu sad nastaje problem. Da, sjećamo se toga jako, jako dobro. Ja svoga puža, a time sam zapravo želio učiniti nešto drugo. Pobuditi u čitatelju, malom čitatelju ili čitatelju bilo koje vrste, želju za upoznavanjem svijeta. Ja tog svog puža šaljem na put u svijet. Pa da putuju zajedno s njim. Da putuju zajedno s njim i šaljem ga na vrlo daleka, zaboravljena, nemoguća mjesta, na Krakatau, na Popokate Petl, na Kamčatku, na Baleare, na različita mjesta lijepa ili ružna ovoga svijeta, tako da su djeca mogla onda s pomoću te male, na izgled, naivne pjesmice, zapravo vrlo spretno učiti geografiju. Tako je, uvijek su tu bile još neke poučne situacije. Da, uvijek ima ona dimenzija koja nije vidljiva, ali koja je upotrebljiva u propedeutičke svrhe, u pedagoške svrhe, naravno i estetske svrhe, ali i mogućnost, a to mi je bilo najdraže od svega, da nastave priču u sebi. Da nakon onog ništa nastave svoju neku priču. Tako da sam godinama i danas još dobivam od različite djece pisma gdje oni nastavljaju te priče ili pišu svoje priče na istu temu i šalju mi, pokažu mi. Tako da vidim da taj model koji sam za sebe iznašao upravo zato da, ponavljam, spasim djetinjstvo koje uvijek bježi od nas. Uvijek bježi od nas. Da ga zadržim, vidio sam da taj model funkcionira. Apsolutno. I hvala vam na tome u ime svih generacija koje su čitale i koje se vraćaju tome i koje će čitati u budućnosti. Znate, u tim mojim pjesmama nema nametnute pedagogije.
nema naravo učenja. One da se nešto mora. Svačate me. I nema poduke. Svačate me. Te moje pjesme nikoga ničemu ne podučavaju. Namjerno. Zato i jesu tako učinkovite. Da. Jer bi djeca odmah odbila poruku, pouku. Ne dociraju. Ne dociraju mi. Mi to bolje znamo. Ne. Da. A ovako nema ničega. Ili što bi rekli ništa. Ništa. Tri knjige su ispred nas. Koja su ukoričenja u pitanju? Evo ovako, sada ću vam reći. Jedan od tih je razloga što sam se pojavio u Valpovu i ove godine. Mm-hmm. Ali sve je počelo prije 2 ili 3 godine kada sam bio na jednoj knjiženoj večeri mm-hmm. u Valpovu prvi put. Premda sam znao nešto o tom gradu, o dvorcu i tako dalje. O Karašici koja teče do Našica. I tako dalje. Opet rijeka. Opet rijeka, ali mala, ali rijeka. Tako tada se rodila ideja, srećom našao sam na uho koje razumije tu ideju. Mm-hmm. Htio sam još ranije, prije 10 godina prevesti veliki američki ep Longfellowa, Henry Wadsworth Longfellow, o Indijancima, mm-hmm. o Hijavati. I kada sam ga preveo, onda sam sa svojim prijateljem iz Valpova, Dinkom Županom, razgovarao o tome. Ja sam rekao, ma slušaj, ja bih to volio objaviti, ali nemam gdje. Nisam ni trudio nuditi, istina je. Mm-hmm. On je rekao, mi ćemo to objaviti. Izvrsno. I tako se pojavila, dakle, ta knjiga, ali kako sam se ja u međuvremenu i razbolio, imao drugih poslova, uspjeli smo je tek nedavno, jučer, zapravo sinoć predstaviti. Mm-hmm. Druga knjiga je knjiga pjesama valpovačkog građanina koji je ovdje zapravo dugogodišnji kolon. Mm-hmm. Njegovi preci, recimo djed ili pradjed, stigli su negdje iz Hercegovine u ovaj kraj. To je gospodin Tomislav Šutalo, koji je solidan pjesnik, vrlo, na svoj način. I koji mi je jednog dana dao rukopis i rekao, budi dobar, pogledaj malo ima li čega tu mm-hmm. u toj knjizi. Ja sam to prolistao, malo pročistio i našao jedan broj sjajnih pjesama i iz njih izvukao naslov Slušač ptica. Sjajno. I tako je nastala ova knjiga, a kako sam se ja u životu družio s puno slikara, meni je, nazovimo to hobi, ali zapravo možda još više nego hobi, izlaz za nuždu u trenucima klonuć, nazovimo mm-hmm. to tako. Onda počnem nešto slikati. Onda sam knjigu opremio svu. Dakle, radio sam i korice i uredio odlično. Knjigu. Kao znači, čovjek koji je stručnjak za književnost, ja sam završio komparativnu književnost mm-hmm. i jugoslavistiku u Zadru, pa valjda nešto mogu reći o tome. Absolutno. Ili možda nešto znam, ne znam koliko, ali nešto znam. Mogu reći da su to vrlo, vrlo solidne pjesme i da spadaju u višu kategoriju hrvatske poezije danas. To nije mala stvar. Nije, nikako nije mala stvar. I to smo sinoć predstavili. Naravno, kako je svijet sav povezan, bio je blagdan Svetog Huberta, mm-hmm. ove niz godina, ovih 8 skoro, bit će povezan uz ime Svetog Frana, koji je razgovarao s pticama, tako da se sve nekako i slušač, uklopilo. Ptica je tu. Uklopilo.
Ja osobno vruči da sam mačka po horoskopu. Jako volim ptice. Aha, sjajno. Ne toliko loviti ih koliko gledati. Gledati, uživati. Da. I diviti im se vjerojatno. Da, one su čudesne. Da. Jednostavno. Zato što one nemaju nikakvog cilja. One lete. Oni nemaju pojma i ne trebaju ništa znati o dimenzijama neba, svemira, brojkama. Tu su. Osvajaju prostor. Vadaju se po pravilima godišnjih doba, ali to su njihova pravila. Tako je. A ne ova naša meteorološka, i gdje naše drage meteorologinje koje dobro izgledaju, odnosno izgledaju bolje nego njihove prognoze. Jeli? Tako ste to detektirali. Kada prevodite, da, akademiče, kakav je osjećaj u odnosu na ono kada pišete? To su dvije različite stvari, ali imaju dodirnih točaka. Kada prevodim, mogu upotrijebiti svu zalihu leksičku koja se u meni nabrala, naime, na različitim slojevima hrvatskog jezika. Dakle, ne samo na razini standarda koji se klimavo održava danas, nego na razini, recimo, nečega što je meni najbliža, to je stara dubrovačka tradicija, pa onda na razini svih različitih dijalekata koji uključuju čakavski, štokavski, kajkavski, regionalne izraze i tako dalje. Bez toga se ne može prevoditi. Jedan slog kod prevođenja vrijedi više nego čitav stih vlastiti. I koli ozbiljno? Zato jer bez tog sloga, ako vam nedostaje, ne možete prevesti, a ako ga ima više, onda to više nije to. Mora biti jako precizno. Jako precizno. I koliko morate promišljati na ovisno što se prevodi. Recimo. Ja naime, po sili stvari, a i po vlastitoj volji, naime, uvijek sam prevodio ili prevodim stvari koje su vrlo teške, rimovane, stare u jeziku, ili prevodim stvari koje nitko neće i ne želi prevesti. Jer kažeš, to nam ne treba, ne mogu ja to, nemam ja. Pa mi onda daju, ono, ima netko koji je dovoljno lud da to uradi. Ali sad ću vam reći, treba znati zašto prevodiš nešto. Ja znam nekoliko jezika, dosta dobro, studirao sam engleski i druge jezike, ali prevodim zato da mogu razumjeti. Bez prijevoda ne razumijem dobro original. Je li? Koliko god da znam jezik, dok ga ne prevedem, tek onda sam siguran da sam shvatio što je u originalu. A s druge pak strane, ima tu nečega, ako tako smijem reći, neke male, ali nemojte to krivo shvatiti, male perverzije. Ulaziš pismu pod kožu, ulaziš mu u njegove tajne pretince, u njegove tajne prostore, u tajne njegova života, u njegovu radionicu. Postaješ ono što Faulkner kaže, uljez u prašinu. I taj osjećaj je jako zgodan. Postaješ nekakav onako fini, neplaćeni i dezideologizirani špijun. I voajer. Voajer. Sjajno. Treba uvijek naći motiv, treba naći, da tako kažem, nešto što će vas pogurnuti da krenete istraživati. Ovo mi se jako sviđa, da tek nakon što prevedete, shvatite. Tek onda razumije. I razumijete veličinu originala. Veličinu, pa čak i smisao. Tek tada to djelo dobiva smisao, jer se ono smješta ili premješta u kuću moga jezika.
iz kuće nečijeg jezika prelazi, kako bi Heidegger rekao, u kuću moga jezika. Postaje dio moga namještaja. Mm-hmm. Razumijete mu navodnicu? Da, apsolutno. A kako gledate na prijevode naših kapitalnih dijela na druge jezike? To manje čitam. To manje čitam i ne znam koliko su uspjela. Mm-hmm. Neka jesu. Najlošije su i najteže za prevođenje dijela vezanim stihom pisana. Da. Zato što vrlo malo u svijetu ima ljudi koji na taj način mogu sladati ovaj naš prekrasni jezik. Mm-hmm. A divan nam je jezik, je li tako? Božanstven. Božanstven, jer to on spada u red tri ili četiri najmelodioznija jezika na svijetu. Mm-hmm. Što ga čini takvim? Takvim ga čini, dakle, veliki broj vokala. Mm-hmm. Veliki broj vokala i mali broj teških skupina kojih ima. Ali one su savladive i daju mu onu tvrdoću koja je ponekad potrebna. Mm-hmm. Svačite me. Tako da je smrt. Svačite me. Da. Ali da je more. More je uvijek more. Razumijem te. Absolutno. Evo, to vam želim reći. Mm-hmm. Ispričavam. Ali nekad vas... Dakle, ne mogu procijeniti kako su drugi obavili. Neki su sjajno obavili, pogotovo u ranijoj fazi kada je u svijetu u kojem živimo i danas, koji se tada nije zvao Evropska unija, ali uvijek je postojao kao neka vrsta, kako bih rekao, slagalice ili mozaika koji ovisi čija cjelina ovisi od dijelova. Mm-hmm. U vrijeme kada je vladala, rekao bih, neka opća pomama za slavizmom, tada se bolje prevodilo i više. Mm-hmm. I ono za što se ja zalažem, trebalo bi provesti, ali znam da neće. A to je sljedeće. Mi danas prevodimo iz svijeta sve i svašta. Pogledajte štandove, tu siđite dolje, vidjet ćete gomilu knjiga od kojih je 90% čisto smeće. Ili veliki trud, a... Rezultat baš nije. Ali izgubljeni ljubavni trud ako treba čitati. To. Ali ja sam zato da se uvede u razgovore o prevođenju između jedne nacije i druge, jedne države i druge, da se uvede princip posuđen iz trgovine, vezane trgovine. Mm-hmm. Mi ćemo prevesti tri vaša romana, ali ćete vi zato prevesti tri naša. To bi bilo pošteno. Znam da to neće nikako. Ovo je čista utopija, prijatelji. Da. Čista utopija. Ali jedino na taj način bismo mogli postati ravnopravni i, kako bih rekao, puno važni, integralni dio svijeta u kojemu živi. E, ali onda ne bi tržište diktiralo situaciju, a ovako nam ipak tržište diktira. I zato vjerojatno ovo neće doći, ali slažem se s vama da bi bilo puno bolje. Da, ali tržište bi možda i funkcioniralo kad bi moglo na ovaj način dobivati kvalitetnu robu. Uh-huh. S naše strane. Uh-huh. Svačite me. Apsolutno. Da. Ono što je... Recimo, mi nemamo... Svijet ne zna apsolutno ništa o Cesariću. Da. Razumijete me? A prevodimo puno lošije pjesnike iz ove ili one države, nije bitno. Ali gledajte, kad bi svijet znao da mi imamo jednog Cesarića, netko bi uživao u stihu kakav je ovaj, na primjer, i od te pjesme Žutog kljunca vrti odjednom prepun sunca. Japanci bi bili oduševljeni kad bi znali da to postoji. A ne znaju. Možda ima vremena da spoznaju. Vremena.
oduševljeni su jer znaju da postoji i vaše haiku pjesme. Da, to je nešto što je naravno import kod nas. I tu je najveća zahvala pokojnom doktoru Devideu, Vladimiru, koji je bio po struci matematičar, ali koji se oženio Japankom, koja je bila, mislim da je još živa i da se neće ljuti na mene, ako kažem da je bila gotovo pol školovana. Ona je bila kuharica. Ali je znala nešto puno više, naučila ga japanski. Naučila ga japanski misliti. Da. E, to je najveći dar koji mu je mogla dati. A onda je on to prenio nama, naime. I pokazalo se da struktura ovog našeg lijepog hrvatskog jezika, koja je silabička u biti, a nije poput mađarske strukture ili drugih jezika građena na drugčije načine, odgovara mogućnostima haiku poezije. 5+7 mi možemo glatko postići. Ali i mnogi misle da će na taj način lako i brzo postati pjesnici. Naravno, to golema zabluda. Velika zabluda. Golema i velika zabluda, jer oni ne shvaćaju da nije stvar u 5+7+5, nego da je stvar u shvaćanju što se time želi postići. Koji odnos? Najprije u haiku poeziji nema kao. Haiku poezija ništa ne uspoređuje. U haiku poeziji vlada vječni prezent i tako dalje. Vlada vječno ništa. Vječno ništa, da se vratimo. Evo, da se vratimo. Haiku zbirka... Koja je prepuno svega. Svega, naravno. Haiku zbirka nastala je za vašeg boravka u bolnici. Da, to jest. Na vrlo zanimljiv način. Pisali ste na malim papirićima. Na malom bloku jedinom koji sam mogu, budući da sam imao tešku operaciju o kojoj ne želim sada govoriti, ali koja je trajala 5 i nešto sati. Nadamo se da je sve dobro. Budući da sam ovdje, valjda jest. Vidimo da jest, da. Bio je to jedini način da nekako, kako bih rekao, sebi dokažem da postojim. Ali predamnom je bio samo jedan prozor i bolnica koja je bila u izgradnji s jednim velikim kranom, s nekoliko vrana i svraka koje lete, sa šumom u daljini i oblacima koji, naravno, su oblaci. I to je sve. Od toga je trebalo napraviti čitave svjetove. I uspjeli ste. Ja se nadam da jesam. Naravno, pisao sam i ranije haiku poeziju, tako da koja je i prevedena. A ove su prevedene i na japanski. Osim jedne koja je neprevodiva. Koja je neprevodiva, a molim vas ako ju možete izrecitirati. Ne znam je li ukusno, ali zapravo jest. Vi znate kad ste bolesni, kad ne možete iz kreveta, kad ne možete mokriti, da vam onda donesu ovu napravu koju mi zovemo guska. Ja sam napravio sljedeći haiku, koji je, što se tiče formalnih svojih osobina, besprekorno točan. Sve guske lete na jug, samo moja leti u WC. U čemu je bio problem i neprevodivost? Pojam guska, kad se prevede na japanski, ne znači taj predmet. Tako je. I nije bilo moguće prevesti. A sigurno bi im bilo zanimljivo. Ne, njima je bilo beskrajno žao što to ne mogu prevesti. Kad ste im opisali o čemu se radi. Da. To je jako, jako domišljato, što samo govori da vaše moždane stanice, funkcije i svjetovi funkcioniraju i danas vrlo, vrlo, vrlo predano i jako.
dobro? Pa mislim da da, gledajte, rekli smo prije da sam nedavno slavio 80 godina i u tim godinama ljudi ili prestaju pisati ili postaju mrzovoljni, nezgodni. Ništa od toga se nije dogodilo. Da, postaju svadljivi, nezgodni, ružni u sebi, pa onda i prema drugima. I tako dalje. Meni se to nasreću nije dogodilo. Tako da sam nedavno objavio ovu knjigu koju sam nazvao Opći pojmovi i koja će biti predstavljena sutra u Valpovu također. Velika slavonska turneja zapravo da. Je... Radio sam također sam omotnicu, a uzeo sam je iz onih reklamnih ovih materijala za robne kuće. Iz letaka. Iz letaka. Odlično. Odlično. Akademiće, hvala vam najljepše što ste bili s nama. Hvala vama što ste me tolerirali i slušali. Moje razasuto razmišljanje. Bilo ali je... postoji brodovi za razasuti teret. Postoje, tako je. Ali vaše su misli skupljene, važne, guste, zanimljive, potrebne. Hvala. U Dubrovniku bi rekli, a mi smo ponekad pristojan svijet. Nastavite. Rekli bi, to su vaša skladna usta rekla. Hvala vam lijepa, meni je bilo zadovoljstvo, nadamo se da smo bili na razini zadatka. Apsolutno, hvala vama što ste mi posvetili toliki prostor. Hvala najljepša i uvijek ste dobrodošli u naš TV koktel, do sljedeće zgode, pozdravite nam grad. Jedino što mi je žao u Osijeku, čega više nema, nema bijele lađe. A, neka nova vremena su došla. Hvala puno. Hvala vam. S nama dakle danas na veliko zadovoljstvo akademik Luko Paljetak, sanjar književnosti, sanjar riječi. Recite. Jednu moja prijateljica Stane je također u svojim zrelim godinama, a to ćemo večeras također predstaviti u Valpu, napisala po mojoj procjeni najkvalitetniju knjigu ljubavnih pjesama u hrvatskoj poeziji danas. O tome ćemo još onda slušati, čestitamo vašoj prijateljici. A mi ćemo sada... Knjiga je u njenim rukama. Mi sad to ne vidimo. Kamera u ovom trenutku se neće okrenuti, ali dođite vi k nama pa ćemo pokazati zbirku, samo trenutak, hvala vam lijepa. Ja sam stavio Matisa, a knjiga ima 21 pjesmu i nekoliko crteža dubrovačkih slikara, a ostatak su moji, ali ne zato da pokažem da sam ja tu najvažniji, nego zato da nas možda vlasnici tih crteža ne tuže i ne traže očito. Pjesme za lijek, za lijek su zapravo u ovom ukoričenju. Stana Ščapec je autorica, pa evo sada ukratko, a nekom drugom zgodom puno više o tome. Hvala najljepša.